gradovi i općine koje vode gradonačelnici, načelnici iz Hrvatske narodne stranke mogu primjer biti mnogima. Mnogima na način da zaista onu politiku koju vodimo, ono sve što radimo, radimo kao politiku sa sadržajem. Radimo na korist svih naših građana. Da, i u tom dijelu smo mnogim stvarima inovativni prvi, a to je da ono što koristimo, prije svega koristimo fonda Europske unije, koristimo sve potencijale koje nam se pružaju od razine resornih ministarstava, od razine fondova koje su zaista otvorene, a ne da opterećujemo naše građane. I zaista u mnogim stvarima, ovo je sigurno jedna od kvalitetnih stvari, možemo biti itekako primjer drugima. Naravno, a i želimo naše iskustvo, znanje koje imamo podijeliti sa svim ostalima i naročito bi tu posebno istaknuti da ovi projekti koje želimo istaknuti, to su projekti koji se tiče obnovljivih izvora energije, to su projekti koji se tiče zaštite naših okoliša, a to je itekako ono što u budućnosti trebamo posebno voditi računa. Jer dobili smo u nasljeđe mnogo toga, ali pre svega našim budućim naraštajima, građanima grada Lepoglave, gdje sam ja gradonačelnik, moramo ostaviti i omogućiti da uživa ovim blagodatima našega prelijepog grada u onom sustavu gdje će imati pre svega zaštićeno i čistu okoliš, ali naravno i razvijeno gospodarstvo. Mi imamo odlične načelnike, gradonačelnike i župane i zato na svakim lokalnim izborima dobivamo sve više i više glasova. Moram napomenuti, prije 2 godine u našoj županiji imali smo 8 načelnika i gradonačelnika, ali su druge općine gdje nisu bili naši načelnici i gradonačelnici vidjeli kako se dobro radi i dobili smo 15 načelnika i gradonačelnika. I to je dokaz da odlično vodimo općine i gradove. Da nije bitno biti u velikoj stranci da bi se dobro vodio grad ili općina, nego treba biti dobar menadžer i sposoban i kvalitetan čovjek, a HNS-ovci očito jesu takvi. I mislim da HNS nema nikakvog problema u svojoj budućnosti iz razloga jer sve općine i gradove gdje su HNS-ovci dokazuju to. Kad govorimo o projektu, moramo govoriti o cijele prepoznatljivosti grada Lepoglave. Rekao sam, zaista uvijek naglašavam, Lepoglava ima veoma bogatu povijesnu kulturnu tradiciju koja zaista govori prije svega o hrvatskim pavlinima, o prvoj gimnaziji, prvom sveučilištu, prekrasnoj Lepoglavskoj čipki, Unesco smo listi i naravno ovaj prekrasni kraj. Sve to zaslužuje da Lepoglava ima svoj centar gdje ćemo sve te pokazatelje, prepoznatljivosti i vrednote pokazati ne samo građanima grada Lepoglave, nego prije svega svim našim dragim gostima. I da, taj projekt smo započeli da to objedinimo na jednom mjestu. Zahvaljujem se resornim ministarstvima, prije svega Ministarstvu turizma, zahvaljujem se Ministarstvu kulture koji su svojim sredstvima pomogli da ovaj prvi korak, a to je izrada, odnosno provođenje arhitektonskog idejnog rješenja za taj centar. Naravno, zahvaljujem se i Društvu arhitekta Varaždina i svim svojim suradnicima koji su nam pomogli da taj projekt uspješno realiziramo. To je prva faza. Nakon prve faze tog projekta krećemo potpisivanje ugovora za izradu glavnog projekta, za dobivanje građevinske dozvole i prije svega nadamo se da ćemo uspjeti dobiti potporu od fondova Europske unije za taj projekt. Ali taj projekt ima nekoliko, prije svega, dobrih priča. Jedna priča je da jedan grad Lepoglava koji ima dobru prepoznatljivost, viziju, ciljeve, da se može realizirati i takvi projekti. Ali ima još jedna i druga priča koju bih htio naravno istaknuti. U ovom prostoru gdje smo sada dobili smo vlasništvo od Republike Hrvatske prije 5 godina i grad Lepoglava je svojim ciljima znao što želi od tog projekta i umjesto jednog ovakvog objekta koji do sad nije u punoj funkciji i u lošem stanju, dobit ćemo, vjerujem, jedan prekrasan reprezentativni objekt koji će itekako kvalificirati ne samo grad Lepoglavu, Varaždinsku županiju, nego i cijelu našu državu. Sa ponosom zaista možemo reći da puno toga možemo ponuditi, biti primjer dobre prakse i da rezultati su ovdje pred nama. Mislim da Lepoglava treba jedan takav centar za posjetitelje gdje će se pokazati svi ovi izložci koji su sada tu u ovim prostorima, koji se gužvaju, a Lepoglava ima šta pokazati i trebaju puno više prostora. Mislim da će u 3 do 5 godina Lepoglava dobiti taj centar, da ćemo uspjeti, a
zadovoljan sam jer smo uspjeli u prvom koraku. Izabrali smo jedno prekrasno rješenje koje evo, svi oni koji su sudjelovali u žiriju su pohvalili i misle da evo, baš ovakvo rješenje je pravo rješenje za Lepoglavu.